večer, dragi gosti, uvaženi kumovi, uvažena familijo. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da sam dio slavlja ove lijepe svečanosti naše drage Andreje, koja je imala tu veliku želju da ja budem osobno na njenom vjenčanju. Ja sam danas prevalila, ako mi vjerujete, 1000 km. Nisam htjela da je razočaram, da je izdam, znam koliko je znači ovaj dan. I evo ja i dragom Davidu Krištofiću, obitelji Krištofić, čestitam od srca ovo divno vjenčanje. Želim im da dugo, sretno, lijepo žive, da se vole, paze, maze, uvažavaju, da rode divne bebice i da se opet veselimo. Može? Može! Evo, draga moja, lutko mila, kako je ovo divno. Evo, zaista mi je drago, prevalili smo zbilja veliki put. Mi je zaista izuzetno zadovoljstvo da sam bila dio ove lijepe fešte, ovoga slavlja, ovoga praznika za moju dragu Andreju. Draga Andrejice, žao mi je da tvoja mama nije tu večeras. Tebi je Bog dao da imaš svoga tatu, da imaš prije svega sebe, da imaš svoga Davida, da imaš svu ljubav ovog svijeta. Svu ljubav ovog svijeta, ja sam ti došla kao neko koje ti može biti mama po godinama, jel? Želim ti prenijeti svu ljubav jedne majke koje nemaš, a koju zapravo imaš među svima nama ovdje. Osjećaj se sretno i počasno ono što si doživjela ovako lijepi dan. Neka ti je sa srećom i da Bog da uvijek uživala. Eto, to ti ja želim.